Evo još jedne Disney Infinity figure. Ovo je posjeća onog Aladina čarobnjaka iz Aladina čarobnjaka. Tako neko sranje. Ali nemam pojma. Možda i vrlo moguće da grešim. Da li je ovo Aladin, da li nije, da li piše ovdje nešto, ne piše ništa. Nemam pojma iz kog je filma ovaj ovdje čarobnjak. Ali po ovom plaštu i po ovoj odeći i kapi, brkovima i ostalom, rekao bi da je neki čarobnjak. Ako znate koji je ovo čarobnjak, napišite. Evo i ostale ekipe ovdje. Tako da, eto. Da li je ovo čarobnjak iz Aladina? Ne znam.